Ukupno kripto tržište se prošli tjedan kretalo između 1,56 i 1,64 bilijuna dolara. Neodlučnost je prisutna već osmi tjedan za redom, a prošli mjesec je završio padom od 1,32%. Što možemo očekivati ovaj tjedan? Niti bikovi, a ni medvjedi za sada ne pokazuju namjeru preuzimanja kontrole na tržištu. Ukupno kripto tržište je nakon rasta trenutno u stagnaciji, a što se zove distribucija, a koja može potrajati još tjednima. Nakon odobrenja Bitcoin ETF-a, idući značajan događaj koji tržište očekuje je Bitcoin halving, koji će biti u četvrtom mjesecu. Nastavak rasta ukupnog kripto tržišta može se očekivati tek probojem iznad zone 1,67 bilijuna dolara. Uspješnim probojem iznad te zone idući cilj bit će zona 2,12 bilijuna dolara. Medvjedima je cilj srušiti vrijednost ukupnog kripto tržišta do zone 1,38 bilijuna dolara. Uspješnim probojem pokušat će spustiti ukupno tržište do zone 1,25 bilijuna dolara. Bitcoin se i deveti tjedan za redom kretao unutar uskog raspona dviju cijena, a prošli tjedan kretao se između 41.800 te 43.800 dolara. I Bitcoin je, kao i ukupno tržište, i dalje u fazi distribucije nakon koje se očekuje korekcija, to jest mogući pad cijene. Bikovi ovaj tjedan nisu uspjeli napasti zonu 44.000 dolara, a koja je prva prepreka koja se mora probiti. Uspješnim probojem, bikovi će pokušati dignuti cijenu Bitcoina do zone 48.200 te nakon toga i 50.800 dolara. Medvjedi nisu imali izazovan tjedan, a i dalje imaju cilj probiti ispod zone 40.500 dolara. Uspješnim probojem ispod te zone, medvjedima je idući cilj srušiti cijenu Bitcoina do zone 35.000 dolara. Kod Ethera, medvjedi i dalje uspješno brane zonu 2.350 dolara, a koju su bikovi ovaj tjedan pokušali napasti. I Ether pokazuje znakove neodlučnosti u kojoj niti jedna strana ne pokazuje namjeru za preuzimanjem inicijative. Bikovi moraju probiti iznad ključne zone 2500 dolara kako bi nastavili dizati cijenu Ethera. Ako uspiju, idući cilj je zona 3525 dolara. Medvjedi trebaju prvo probiti ispod zone 2200 dolara ako žele spustiti cijenu Ethera. Uspješnim probajem ispod te zone idući cilj je spustiti cijenu do 2120, a nakon toga i do 1940 dolara. Ukupno kripto tržište kao i vodeće kriptovalute i dalje pokazuju znakove neodlučnosti. Informacije o ostalim kriptovalutama kao i cijene koje gađaju bikovi i medvjedi potražite na FIMA Crypto Discord serveru. Pokrenuli smo FIMA Crypto Discord server, društvenu zajednicu u kojoj ćemo svi zajedno pričati o kriptovalutama, ali i ostalim stvarima iz svijeta financija, popraćeno tehničkom i fundamentalnom analizom uz slike grafova. Ujedno tu imate pristup privatnom četu gdje možete uspostaviti direktni kontakt sa kvalificiranom osobom iz specifičnog područja koje vas interesira. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja u vezi same prijave, slobodno nas kontaktirajte preko naše web stranice ili na društvenim mrežama. Nasdaq je službeno uvrstio BlackRock of iShares Bitcoin Trust ili IBIT i dopustio spot Bitcoin ETF trgovanje na njegove platformi. Nasdaq je odigrao i ključnu ulogu u regulatornom odobrenju te pokretanju IBIT-a podnošenjem predložene izmjene pravila SEC-u. Upravljajući imovinom od 2,8 milijardi dolara, IBIT je sad najveći spot Bitcoin ETF, nadmašujući konkurente poput Grayscale-ova GBTC-a. Nasdaqova potpora omogućuje pristup tržištu za više od 43 milijuna investitora diljem svijeta, koji upravljaju imovinom vrijednom više od 3,12 trilijuna dolara. BlackRock of IBIT i ProShares of BITO
Prvi su Bitcoin fondovi kojima se trguje na burzi, a koji su prošli tjedan u četvrtak nadmašili Grayscale of GBTC obujam trgovanja. iBit je završio trgovanje prošli tjedan u četvrtak sa 306 milijuna dolara, dok je Bajto trgovao 298 milijuna dolara. GBTC je trgovao 291 milijun dolara. U četvrtak je također bilo prvi put da su dnevni volumeni trgovanja Bitcoin ETF-a bili ispod 1 milijarde dolara. Prošli tjedan u petak 2. veljače, Grayscale of GBTC ponovo je bio na vrhu sa 241 milijun dolara u volumenu trgovanja. Velika njemačka bankarska grupacija planira pokrenuti usluge trgovanja kriptovalutama u ovoj godini, izvještava Bloomberg. DZ Banka predvodi financijsku grupu koju čini više od 700 lokalnih banaka, središnja banka, pružatelji specijaliziranih usluga i institucije. Projekt ulazi u pilot fazu u kojoj će primarne banke provoditi probno trgovanje za različite kriptovalute. Ova inicijativa slijedi prethodnu suradnju DZ Banke sa švicarskom tvrtkom Metaco i Harmonize u pružanju usluga skrbništva na digitalnom imovinom institucionalnim klijentima, naglašavajući stalnu predanost institucije digitalnim financijskim rješenjima. Horizon je međulančani protokol koji omogućuje veliku privatnost svog glavnog lanca te bočnih lanaca. Podržava programere, blockchain entuzijaste i investitore te nudi decentralizirana, nadogradiva i sigurna rješenja temeljena na privatnosti i usmjerena na poslovne aplikacije. Značajke privatnosti su opcionalne te na korisniku izbor hoće li se primjenjivati ili ne. Podržava ga najveća mreža čvorova u blockchain industriji, a pokrenuti je u svibnju 2017. godine. Postiže privatnost putem tehnologije nulto znanje ili dokaz bez znanja, na engleskom zero knowledge. Tom metodom jedna strana kriptografski dokazuje drugoj da posjeduje znanje o dijelu informacije bez otkrivanja stvarne temeljne informacije. Horizonov sustav bočnih lanaca zove se Zendu. On omogućuje implementaciju tisuća neovisnih bočnih lanaca koji komuniciraju s glavnim lancem i međusobno bez ugrožavanja brzine i stabilnosti. Kao rezultat toga, Horizon može tvrtkama i programerima omogućiti brz i isplativ način izgradnje vlastitih javnih i privatnih blockchaina te decentraliziranih aplikacija. Programeri na Horizonu mogu istovremeno upravljati s više od 10.000 neovisnih lanaca blokova koji obrađuju bočnim lancima do 10 milijuna transakcija u sekundi. Zen je upravljački i uslužni token Horizona. Token služi kao nagrada za rudare, operatere čvorova i validatore. Poput Bitcoina, ukupno će biti 21 milijun tokena, od kojih je trenutno 14,6 milijuna u opticaju. Trenutno se nalazi na 315. mjestu s tržišnom kapitalizacijom od 116 milijuna dolara. Projekt ima veliki potencijal jer ga podržava i Grayscale Investments, vodeća tvrtka za ulaganje u digitalnu imovinu.